Znate li kako zaštititi vaš žig? Gdje ga želite zaštititi? Koji su vaši proizvodi i usluge? Dobar dan, želim registrirati žig. Što moram napraviti? Svrha žiga je razlikovanje vaših proizvoda i usluga od proizvoda i usluga drugih poduzetnika na tržištu. Kao prvo, žig mora imati razlikovni karakter i ne smije opisivati ono što prodajete. Kao drugo, kako biste izbjegli konflikt vašeg žiga s nekim ranije registriranim žigom ili žigom u postupku registracije, bilo bi dobro pretražiti nacionalnu bazu žigova ili, na primjer, bazu podataka TMView. Tamo možete pretražiti europske i međunarodne žigove koji su zaštićeni u našoj zemlji. Ako je vaš žig identičan ili sličan već registriranom žigu ili žigu u statusu prijave, postoji rizik da će vaša prijava biti odbijena. Kao treće, zapamtite da zaštita vašeg žiga vrijedi samo na teritoriju zemlje ili regije gdje je žig registriran. Što trebam učiniti sljedeće? Želite li registrirati žig, morate podnijeti prijavu za registraciju. To možete učiniti online, putem sustava e-prijava koji je dostupan na našim web stranicama, ili to možete učiniti u papirnatom obliku, tako da popunite i ispišete obrasce koji se nalaze na našim web stranicama i dostavite ih zavodu. Koje informacije prijava treba sadržavati? Trebat će vam vaše ime, adresa i podaci za kontakt, prikaz vašeg znaka i naznaka vrste žiga, popis proizvoda i usluga za koje želite registrirati vaš žig. Trebam li kao podnositelja prijave navesti svoje ime ili ime svoje tvrtke? Podnositelj prijave može biti osoba ili tvrtka. Imajte na umu da će žig biti registriran na ime podnositelja. Trebam li pravnog zastupnika? Za podnošenje prijave nije potrebno imati pravnog zastupnika. Odlučite li angažirati zastupnika, bitno je da to bude stručnjak kvalificiran za zastupanje u postupcima registracije žiga u skladu s važećim propisima. Zavod ne može davati preporuke u pogledu izbora zastupnika. Moj logotip sadrži naziv i figurativni element. Koju vrstu žiga trebam odabrati u prijavi? Postoje različite vrste žigova. Na primjer, žigovi koji se sastoje samo od riječi, slova, brojki ili drugih standardnih znakova su verbalni žigovi. Žigovi koji sadrže nestandardne znakove, stilizaciju ili položaj elemenata, grafička obilježja ili boje su figurativni žigovi. Takvi žigovi mogu biti isključivo figurativni ili mogu biti kombinacija verbalnih i figurativnih elemenata. Više informacija o drugim vrstama žigova možete naći na našim web stranicama. Prije ste spomenuli proizvode i usluge. Gdje ih mogu naći? Kada podnosite prijavu za registraciju žiga, obavezno morate naznačiti proizvode i usluge za koje tražite registraciju. Želite li pronaći određene proizvode i usluge? Možete se poslužiti popisom nicanske klasifikacije proizvoda i usluga na našim web stranicama. Ili možete pretražiti bazu podataka TM Class. Koliko dugo traje zaštita žiga? Registracijom žiga dobivate zaštitu koja traje 10 godina od datuma prijave za registraciju. Istekom 10 godina zaštitu možete produžiti za naredno razdoblje od 10 godina plaćanjem propisane naknade. Koliko dugo traje postupak registracije žiga? Zavod vašu prijavu mora ispitati. Zaključi li mu da se žig iz prijave može registrirati, podaci iz prijave bit će objavljeni u Hrvatskom glasniku intelektualnog vlasništva. Moguće je da ćemo vas tijekom ispitivanja pozvati na uređenje prijave ili od vas zatražiti dodatna pojašnjenja što može usporiti postupak. Prema zakonu, nakon objave prijave postoji rok od 3 mjeseca u kojem nositelji ranijih prava mogu podnijeti prigovor protiv vaše registracije. Ne stigne li prigovor na vašu prijavu, po isteku tog roka zavod će registrirati žig. Nije bitno koliko traje postupak. Registrira li se žig, zaštita vrijedi od datuma podnošenja prijave. Koliki su troškovi? Osnovni troškovi za podnošenje prijave pokrivaju do 3 razreda proizvoda i usluga. Troškovi se uvećavaju za svaki dodatni razred. Udovolji li žig uvjetima za registraciju, morate platiti troškove za 10-godišnje održavanje žiga. Želite li produžiti žig, morate uplatiti troškove za produženje. Za informacije o propisanim troškovima za prijavu i održavanje žiga i o načinu plaćanja posjetite našu web stranicu. U pravilu, nije moguće dobiti povrat troškova. Pripazite na lažne pozive na uplatu troškova. Imate li nedoumica o pozivima na uplatu, obratite se zavodu. Mislite li da je potrebno registrirati žig?
Ne trebate registrirati vaš žig, ali registracijom stječete isključivo pravo koje možete iskoristiti kao sredstvo zaštite u slučaju povrede vaših prava. Važno je da registracijom lakše možete dokazati postojanje žiga, vaše vlasništvo nad njim i opseg zaštite. Upamtite. Osmislite razlikovni znak. Provjerite li dostupan. Definirajte vaše proizvode i usluge. Odlučite gdje ga želite registrirati. Podnesite prijavu za registraciju žiga. Platite propisane troškove. Zatrebate li dodatne informacije, posjetite naše web stranice.